Prvo vi kažete što imate, a onda ćemo vidjeti. Dobro, u redu, dogovoreno. Prvo, hvala vam na dolasku. Na današnji dan dokumentarni izdao spomen šetnju namjerno pod zgradom Biskupa. Jer je ovo zgrada na Raškom 116 10. travnja 1991. proglašena sjedišta židovske općine do mjesta nekadašnje sinagoge u Praškoj gdje je postavljena spomen ploča. Smatramo da bi bilo jako važno da USKOK postavi info ploču na inicijativu Žarka Popovskog i Žarko će više govoriti o tome. Jel... Pavelić je od najznačajnijih Hrvata u povijesti. Sviđalo se to nekom. Imali smo veliku diskusiju u Njemačkoj prije 60 godina u kojoj veliki ljevičarski filozof Theodor Adorno morao obavještavati mlade ljude da je Hitler puno važniji za Njemačku nego Rijeku. Na koncu sa veoma ciničnim argumentom proglasio Hitler je pobio više ljudi nego što ih je za Hegla ikada čuo. Pavelić je puno važniji od Krleža za Hrvatsku. Ko to ne razumije? Ne razumiju hrvatsku povijest, tko se toga ne stidi je moralni dio, to je veoma jedno. U toj situaciji je, nažalost, činjenica i ta, jer nastavlja se ono što je govorila Vesna, da postoji ne mali broj ljudi koji se dalje toga ne stidi.